Gleda na ovu kameru, gleda ona mene nikako početi. Dva dana nismo imali video, uh, malo sam se odmorio, ipak hladovina, kupanje, plaža, morao sam malo doći k sebi. Uh, Sparina, nikako, nikako se natjerat nešto raditi, ovo je pakao sad šta se ovdje događa. Uh, međutim, kažem, idemo dalje, moramo nešto snimiti, moramo nešto prokomentirati i onda će tema biti, naravno, uh, krenut ćemo sa projektom koji mi pratimo, pa čini mi se sedam mjeseci, projekt Hello dosta ste već čuli o tom projektu, moguće da je već znate sve koliko je toga ispričano, stvarno ga ono, doslovno ga pratimo, istražili smo ga u početku, onda kasnije ga samo pratimo, znači jer jednostavno nema što ne znamo, tako da kad vidite kad vidite da pričamo o nekom projektu, uh, nemojte isti tren požuriti pa kupiti samo zato jer mi o tom pričamo. Pogledajte kad smo počeli pričati, pogledajte koliko dugo ga analiziramo jer najčešće smo mi već svi pokupovali kad smo ga krenuli istraživati. A kasnije pratimo vijesti, čisto da znamo šta se događa. Nije, nije uvijek dobra prilika ni za ući u neki projekt kad ga mi već nekoliko mjeseci pratimo. Zato jer je prilika bila propustili ste, zaboravite i čekajte, tražite neki novi projekt. Međutim, Uh, koje su to vijesti? Moramo to sad prokomentirati. mislim da će biti jako zanimljivo. Uh, by the way, moram reći, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjetnik ljudi. Kripto tržište je rizično. Uvijek ulazite na vašu vlastitu odgovornost. Napravite vaše vlastito istraživanje, pozitivne, negativne aspekte o bilo čemu i onda doneste odluku da li ćete nešto kupit, kad ćete kupit, da li ćete prodati, kad ćete prodati i tako dalje. Ja iznosim samo svoja vlastita mišljenja. Vraćamo se na projekt. Uh, projekt hello znači od onog trenutka, od onog trenutka pardon uh, kad smo ga kad smo ga mi otkrili na 0,016 samo sekundu 0, 0,016 tu negdje. Do danas, do danas lagani 183%. 183% kad je roknuo na prvi, na prvi ATH bili smo 270%, a ovdje na ovom tu vrhuncu 380% od onog trenutka kad smo ušli. Ja osobno nisam izlazio, to znate, mnogi su ulazili i po putu, međutim, evo, do ovog današnjeg trenutka, do sadašnje cijene u trenutku snimanja ovog videa, uh, smo 183% gore. Uh, da li je sad dobar trenutak za nekoga da uđe? To zaista ja vam ne mogu, ne mogu reći, svatko mora za sebe donositi odluke, međutim, vijest koju sam htio uh, prenijeti odnosi se na ovaj veliki pad bitcoina uh, i na, na priču koja se pojavila da će sada Hello uh, da će zbog, zbog cijele situacije na tržištu, Bitcoin ide dolje i tako dalje, da će oni odgoditi sada cijeli, cijeli taj cross chain vezano za, za Ethereum. Međutim, sad ću vam pokazati samo da vidite čisto ovih nekoliko dana, ovaj, evo, ovih nekoliko dana kako cijela ta priča se događa Da oko Bitcoina, u biti Hello, Hello se pokazao zaista ok. Hello, znači ispao, ispao, je super kad mi pogledamo ovaj, vezano za, za ovih sedam dana depresija, kriza i tako dalje, mi smo na kraju u zelenom čak. Evo, čak smo u zelenom kad se pogleda posljednjih sedam dana, mnogi projekti što su doživjeli, mnogi su išli jako dolje kako je Bitcoin pao za par tisuća dolara, međutim mi se držimo dobro. Zašto se držimo dobro? Upravo zbog toga jer svi koji su investirali u ovaj projekt znaju da sada ide taj Ethereum cross chain, svi znaju da nam se tu otvaraju strašno velike mogućnosti na mnogim velikim mjenjašnicama koje ovaj projekt još nisu ni ulistali, baš zato jer nije na interijumu, uh, mnogi centralizirane, mnoge decentralizirane. Odmah, na primjer, se ovdje otvara prilika mogućnost izlaska na Uniswap i vjerojatno će se to i dogoditi. Međutim, ono što sam htio s vama podijeliti u ovom ja. videu je baš ova komunikacija gdje sam vam sad pokazao dio te komunikacije, odnosno nisam tek trebam kliknuti. Evo dio te komunikacije, špekulacije u njihovom telegramu gdje je jedan korisnik postavio normalno a pitanje gdje, gdje je pitao da li će se dogoditi sad ovaj cross chain da će se možda odgoditi zbog cijelog ovog crash tržište crash doživjelo, pad tržišta sve je živo a, da, li je, kao da li je uništen momentum i tako dalje da li je možda ipak će se sve ovo odgoditi, malo da se pričeka malo da se tržište oporavi i tako dalje jer i sami znate vrhunske vijesti u loše vrijeme najčešće ne prođu dobro, međutim, oni su ovdje ovaj, na, na ovu komunikaciju, odmah su dobili odgovor, Sander Hello Lab, znači ovaj je CEO, CEO projekta, odgovorio je kristalno jasno, no delays, znači nema nikakvih odgoda, nema nikakvih pomicanja rokova, oni idu sve kako su zacrtali. Meni ovo čak odgovara. Roadmap svoj imaju u glavi, znaju što će raditi korak po korak i sada se ide Znači oni su do sada bili samo na, baj na smart chainu i sad se radi taj cross chain, ide Ethereum. Otvaraju se velike mogućnosti, otvaraju se mnoge mogućnosti, mnogi kitovi uh, u, u crypto space-u, u, u crypto svijetu su uh, na Ethereumu, mnogi jaki ulagači, mnogi jaki igrači na tržištu rade samo preko Uniswap-a, preko mnogih drugih mjenjašnica koji još i nemaju ovaj projekt, jednostavno ovo otvaranje vrata i širenje prema Ethereumu svakako treba pozdraviti. A onda opet imamo situaciju u trenutku snimanja ovog videa, 21.8. Mi se približavamo još mnogim drugim vijestima vezanima za ovaj projekt. Približavamo se sada lansiranju Hello App televizije, znači aplikacija posebna pri samom su kraju lansiraju svoju aplikaciju, televiziju na kojoj će se taj show prikazivati, na kojem će se prikazivati znači Killer Whale show i na kojem će se prikazivati emisija Crypto Cribs po, po, objavama po svemu što imaju ovaj, montaža sa snimanja su ispale brutalno, sad očekujemo kako će to sve ispast, kako će to izgledati tako da, ne znam što da vam kažem, ovaj, ovo su po meni dobre vijesti, no delay, sve se radi, rade na progresu, rade korak po korak, rade na svemu što su obećali, vrijeme će sad pokazati koliko je to dobro ili loše, šta ja znam, vidjet ćemo, jer stvarno situacija na kripto tržištu je, ne, ne možemo reći da je vrhunska, da je pozitivna, međutim, opet imamo situaciju, kad, mi kad pogledamo, kad pogledamo i kad pogledamo, kad pogledamo, čarti, kad pogledamo Šta se, tu, šta se tu sve ovaj, događalo i izdogađalo sa ovim projektom. Znači, ovo nije projekt, sada ga mi usporedimo sa, sa nekim drugim koji je bio u prošlom bulu, doživio neke svoje vrhunce, pa je potonuo, pa mi sad imamo 30-40 tisuća ljudi, pazite, pa mi sad imamo 30-40 tisuća ljudi, 100 tisuća ljudi koji imaju taj neki projekt, a u minusu su puta 5, puta 10 i tako od, dalje od, od onog fomo ulaska u prošlom bulu i sad, ajme majko, čekaju trenutak, kad će se tržište malo oporaviti, pa da bi oni izašli, da bi oni prodali i tako dalje. Mi ovdje nemamo te ljude koji čekaju da bi izašli. To je jako dobro za ovaj projekt. Međutim, nemojte gledati samo te pozitivne aspekte, recimo mi imamo, a, kad vi pogledate u top 50, mi imamo jako veliki broj kitova koji su sada i već sada u velikim profitima, tako da može biti neki okidač da kitovi krenu prodavati uskoro, kužite. Uvijek trebate sami odvagnuti kad je vama dobar trenutak za izlazak, kad je vama trenutak da ste vi zadovoljni sa profitom koji ste napravili i tako dalje. Činjenica je pokazao sam na početku trenutka kad smo otkrili ovaj projekt zaista. Mnogi su već sada u velikim profitima, neki su uzimali kasnije, ali svakako uvijek za sebe doneste neke odluke kad vi mislite da je za vas dobar trenutak za izađe. Kažem vam, imamo dvije stvari. Nema, nema ljudi s početka da smo mi bili u prošlom bulu, pa da imamo jako puno FOMO ulagača, kao što kažem, koji su sada u velikim minusima. Ljudi koji su sada u projektu, najčešće su tek sada i ušli u projekt, ako imaju neki minus, ako su neki kupovali po ovim ovdje ATH, uh, po ovim ovdje ATH rezultatima, oni jesu nešto, nešto u minusu, međutim projekt je tek na počecima i mi nemamo te, te jake kitove, jake ulagače koji su zaista u velikim minusima, jedva čekaju da izađu da prodaju. Jedina ta opasnost koju ja vidim ovdje, kažem jedina opasnost je kitovi, to, kitovi u top 50 koji svakom trenutku mogu prodavati, ali, ali pošto je projekt svjež, nov, pošto projekt od top 15 mjenjašnica nije na 10 još uvijek, pošto je ostalo toliko velikih vijesti, pošto, znači oni stvarno imaju izbaciti jako puno velikih vijesti još, moguće postoji velika mogućnost da ćemo dočekati taj, taj trenutak kad neki kitovi budu prodavali da se to neće ni osjetiti zbog ulaska novih ljudi, novih investitora i tako dalje. Tako da pratimo, njuškamo, snimamo situaciju kad bude nekih novosti, ću vam ih naravno, prenijeti. Ovo je sad bilo važno da znate. No delay, to je rekao CEO ovog projekta. Šta će biti dalje, mi pratimo.